Mi smo planirali da se bavimo nekim veoma kompleksnim i ozbiljnim temama, a podcast smo nazvali budućnost prošlosti, što nekako neodoljivo može da podsjeti na naziv onog kultnog filma Povratak u budućnosti. Sve nešto što razmišljam da ne počinjemo malo neozbiljno. Što misliš? Pa nije neozbiljno, nije neozbiljno iz razloga što evo ja kao arheologa i šira javnost koja je otprilike upoznata čime se to arheologija i arheolozi bave ovaj može da da za pravo vama da date takav naziv sad kad razložimo to na na još sitnija polja apsolutno, apsolutno može da, da stoji tako jer istražujući prošlost mi ne radimo to prošlosti radi nego radi svih nas sada a i apsolutno da eto uspijemo ako je to moguće kroz iskopavanja i različite vrste drugih istraživanja da uspostavimo neke zakonitosti da vidimo kako se neki procesi u stvari dešavaju pa ako uspijemo da prepoznamo te zakonitosti mogu nam i pomoći da, da ne predvidimo ali eto da, da shvatimo u stvari Jasno, da. proces ne znam formiranja jedne zajednice okupljanja u zajednicu zašto da ne, bračnu, porodičnu, to sve arheologijom može i, da, da, i tekako da se, da se mm -hmm. prati. Ovaj, može da se prati i socijalno raslojavanje, znači bogati, siromašniji, pa ako uspijemo mi kroz arheologiju i, naravno, uz pomoć drugih naučnih disciplina ili nauka, ovaj, da kažem vidimo te zakonitosti, možemo možda da budemo i tekako od pomoći drugim naukama, koje bi ne znam pravile ili, ili zašto da ne tijelima pri nekim ministarstvima koja prave neke programe kako da se prenebregnu te, te razlike e, to je ta ljepota recimo što arheologija u konačnici može da ponudi ali dok dođete do toga put je, put je itekako mukotrpan tako da znači naš naziv ima, ima dobar apsolutno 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 ga, ga podržavam i ovaj mogu eto sad ne bih, ne bih konkretno navodio uspješne primjere kad je arheologija ovaj eto pomogla ali od nekog 15. vijeka otprilike kad je ona o, izvukla se iz okova historije kao kao naučne da. discipline ovaj ona i kako to dobro radi arheologija i kako dobro osvjetljava put da ali nekako, znaš, postoje ljudi koji osjećaju određenu odbojnost prema istoriji, bilo kao školskom predmetu ili istoriji uopšte. I onda oni obično kažu da ih ne zanimaju stvari koje su se desile u prošlosti, koje su završene, na koje se više ne može uticati i nekako kao da bi za ljude bilo bolje da se okrenu budućnosti ili da se fokusiraju na sadašnji trenutak. I ok, to je neko, ajde kako kažem, legitimno stanovište. Absolutno. Ali ovaj, postoje i neki drugi koji nekako stvari posmatraju kao jednu neprekidnu nit, kao tok. I onda istorija biva i živa, posebno kroz kulturno naslijeđe Tako, Tako da, ako bismo negdje prihvatili onu čuvenu definiciju da je e, istorija učiteljica života, kako bismo onda mogli da, da definišemo arheologiju? recimo, baš arheologija je, kao što pomenuh malo prije, ovaj, bila dugo u okovima, u okovima istorije i zapravo se do... 16. vijeka ovaj nije nije uopšte razmatrala kao, kao kao nauka, kao naučna disciplina, a da ne kažem da je tek u 20. vijeku ona shvaćena kao nauka koja zbilja može da da baš ove odgovore mm -hmm, sa, da. Sa, sa početka naše priče. Ovaj i dugo su se historičari ljutili zašto se sad kao arheolozi nešto bune, šta se oni hoće, ovaj, da se odvajaju da, od nas kad mi smo, jeste a u stvari mi jesmo na istom fonu što se kaže. Ne samo e pa to je poenta cijele priče da e, nije tu samo arheologija, nije tu mm -hmm. samo istorija znači, nego je tu e, ta čuvena riječ jel te multidisciplinarnost koja apsolutno ima, ima, e, ima smisla jer vi vama istorija nudi Eh, jedan pogled, je, jednu priču. Po, posebno ako uzmem opet onu floskulu da, ne znam, eh, istoriju pišu pobjednici. Ovaj, arheologija je tu ovaj, da, da se da ne iskoristim neku, neku težu riješ, da se kolegi istoričari ne ljute, ali nekako istu, eh, arheologija tu da to provjeri. Da, Jer da, jasno. vama jaz, istorijski izvor mm -hmm. koji je i vrijedan i nama arheolozima, nama istraživanje počinje, ta, priprema za istraživanje počinje tako što mi Ovaj određemo, odradimo određenu vrstu pripreme krećemo od historijskih izvora da vidimo šta je to što mi znamo o tom lokalitetu, o mjestu kultu, legendi do, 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 do tog momenta i onda u nekim istorijskim izvorima vi imate ovaj, podatke o nekoj bici, o međutim ako vi na tom o, terenu iskopavate i ne nađete nešto što se ovaj, što bi potvrdilo tu istorijsku o, priču iz istorijskog izvora e onda su u problemu o, zato vrlo a to se vrlo često dasi. i onda, znate, dođe do te razlike, do, do mimo i laženja, a ja ipak vjerujem onome što iskopam, jer to je jedna priča među nama arheologija. zemlja ne laže. Da, zemlja znate, vi što iskopate, e sad, interpretacija toga što iskopate, opet, to je jedna druga priča i tiče se naravno samo arheologije, ovaj, znalo je to, nažalost, da bude zloupo, zloupotrijebljeno ali generalno, ovaj, svi ti podaci koje dobijete iskopavajući nešto iz zemlje su i tekako vrijedni, pa ako nismo dovoljno pametni da interpretiramo to na pravi način, ovaj, doće neko nekad pametni, Za zato, pađen. je, zato ima taj moment u arheologiji koji je jako bitan, znači iskopavanje je samo jedna od, od jedan od koraka, znači pričat ćemo vjerojatno da, i o da, tome, da, ali je pohrana, čuvanje svega toga i tekako bitno, da, jednog dana dođe neko pametniji, izvrši neku reviziju i kaže pa kako niste vidjeli da to nije recimo, ne znam, mm -hmm. taj taj vijek, da se to nije odigralo zbog toga, nego evo zbog, zbog ovoga. A to može ovaj, i, i, i to se radi zato što evo, tek sad recimo otvaraju se razni depoji suda po svijetu, konkretno za bar sad dobijamo neke nove podatke iz arhiva venecijanskog, istambulskog, iz Rima, iz Zadra, okay. iz Hrvatske i po nekim muzejima manjim, recimo, pojavi se neki trgovački ugovor, a to je podatak par excellence kada mm -hmm. vama daje, ne znam, za koliko novca je prodato maslinovo ulje ili gdje se izvozilo iz bara. Tako da, kažem, sve podatke koje dobijemo iz istorijskih izvora mm -hmm. su i tekako dragocijeni, ali arheologija nekako tu, tu da, da, da provjeri. Baš kao <laughs> da. neko rešeto da, da, da. Da, da vidi što, da, da prepozna kažemo nezakonitosti da, što, da, su, što, što rekao da A iz tvog nekog dosadašnjeg sadašnjeg profesionalnog iskustva kad posmatraš stvari sve to što, što si naučio posle i, i primjenjivao, koje su neke najčešće zablude ili predrasude koje postoje u vezi sa i arheologijom ali i arheološkim istraživanjima pa ima i to je ona jel te, glavna da smo mi ono, prašinari koji mislim vi mi ne možete ima u arheologiji ljudi koji i završe arheologiju i, ali jednostavno ajde da se tako izrazim neće da idu na teren ovaj, to neko iskopavanje samo za sebe ali to je potpuno validno E, imate pravo da ne znam, odete, da idete po arhivima, da se bavite time, ali ja jednostavno, eto, još uvijek smo ono, ajde, uslovno rečeno, mlađi, pa mm -hmm. idemo puno po terenima, posebno mi, ova mlađa generacija iz Crne Gore, ova, jer ipak sam mišljenja da e, ako ne osjetite zemlju, ne znam, e, i ako vas ne e, strefi kiša na sred terena, morate, pojenta cijele priče je da shvatite ljude, da shvatite procese i život koji se odvijao ovaj, na tom lokalitetu. Mi možda da iskopavamo, vrlo često se desi da iskopavamo nekropovu, groblje, mm -hmm. recimo u Duklju u Podgorici smo iskopavali jedno groblje, ali pojenta je da vidite ljude iza, znači to poslije izvisnog vremena postane onako jedan mehanički proces to iskopavanje, i niste možda svjesni da kopate grob da kopate mm -hmm. osobu ne znam koja je sahranjena prije e, 2000 godina mm -hmm. recimo ako je ako je e, ili 1700 eto mm -hmm. ako su iz drugog trećeg vijeka ovaj ali poente je da vidite, da vidite tu osobu pa ako nađete neki grobni prilog ili ne znam nadgrobni spomenik u, u smislu da, da možete da ga pročitate e onda to uslažnjava cijelu priču vi možete možda da znate ko je sahranjen pa nađete neki historijski izvor ili dobijete podatak da je možda ovaj, kasnije taj čovjek prešao da živi negdje drugo ili došao zapravo mm -hmm. od negdje drugo, pa je onda da su neke izbjeglice iz Duklje došle u bar u malo kasnije, pa da su ga možda one osnovale. To su sve podaci koje možemo da dobijemo iz jednog ovako istraživanja, a možda ličimo na te neke prašnjave mm -hmm. dosadne koje eto, samo nešto drvimo o istoriji, ovaj, onda zovu nas i muzejski prašinari, jer znate vi kad ovaj, rekao, iskopavanje je samo jedan, jedan dio cijelog procesa. Vi imate onaj dugi, mukotrpni, često dosadni rad ovaj, za kompjuterom uveče, dosta kolega poslije, naravno, se zaposli kao kustos i sjede u muzejima i onda kao jeste, oni ih, eto, u muzeju tamo ništa ne rade. Niš, Ljudi u stvari ne da je to naš opis posla, da sjedimo u muzeju, da čitamo, da, da te, ne znam, kutije koje nisu otvarane možda 30-50 godina da otvorite i da, ne znam, običnom prospekcijom ili nekom detaljnom analizom vi dobijate pregršt podataka. Ne znam, ja sam skoro otvarao neku kutiju ovaj, sa prečiste krajinske staklo iz 85. Ja nisam ni znao da to postoji u tom depou mm -hmm. gore. Ovaj, e sad, podatke koje sam ja tada htio da dobijem, dobio sam, mm -hmm. ali ovaj, apsolutno može da, da ide i detaljnije. Znači, kako je staklo, gdje se proizvodilo, import, onda čitate o, ne znam, načinu proizvodnje stakla, je li moglo možda da bude neka lokalna radionica. Ajde, u, u ostrosu možda ne, ali recimo u srednjem vijeku u Dukli mi smo identifikovali neke, neke radionice. Tako dakle, da sve to što mi radimo ovaj, možda Možda izgleda nekome i dosadno, nekome i previše egzotično, a ja ne znam, možda, možda ja to i gledam sa ove strane da, da jesmo nekako privilegovani da imamo ovaj, tu privilegiju da se bavimo svim time, da tražimo te odgovore u zemlji. Ali ne mislim da smo ni prašinari, yes. ni, ni, ni ti muzejski molci. Da, da, ono kako e. A kad pominješ arheološka iskopavanja i odlazak na, na teren, mislim ja negdje pretpostavljam da je svako iskopavanje drugačije, da je svako istraživanje drugačije, ali kakav je negdje odnos organizacije i improvizacije? Da li kao ona misao, mislim da je Borislava Pekića kad kaže plan je okej, okay, ali ga se događa iz nekog razloga ne drže. Šta je u stvari uh, tak, improvizacija kad se radi o arheološkom iskopavanju? Pa kod nas je čak to ovaj, propisano i pravilnikom i, i jelte u zakonu stoji kako ide i priprema za iskopavanje, šta vam je sve potrebno da biste uopšte krenuli da istražujete. Međutim, uvijek improvizacija. Uvijek improvizacija i uspješnost istraživanja zavisi od ovaj od toga koliko ste spremni da improvizujete. Mm -hmm jer, kažem, zavisi se od terena do terena ja. i bukvalno svako istraživanje mora da se ovaj, planira posebno. Ovaj, nekad vam se desi da, ne znam, planirali ste možda da imate pomoć u deset studenta i onda vidite, traje ispitni rok, ne mogu da dođu i prepušteni ste, ne znam, dva fizička radnika i dvoje, troje kolega. I onda morate da mijenjate cijel koncept koji ste možda pravili od uh, proljeća do ljeta. Pa se onda, ne znam, pojavi se jedan student pa se onda nekako to ovaj, razvodni mm -hmm. ili, ili eto date mu naravno neka zaduženja, ali uvijek improvizacija ne samo ovo do početka istraživanja, nego vrlo često i u toku istraživanja, ne znam, ako kopate u šumi, pa ne znam, treba da se krči šuma pa vam dođete si jutro i vidite ne, ne, vjetar je bio toko noći pa je bor, recimo, preko terena, vi odmah morate da organizujete neku službu, ako nemate sami mm -hmm. šege ili da, nešto da. da to očistite, ne znam, kopate blizu jalovišta nekog starog rudnika, pa vam se to obruši na lokalitet, pa su to toni, tone i to, tone, te mm -hmm. jalovine koje treba da se ukloni. Do momenta kad, recimo, imate stvari da idu gl glatkog, ali to je obično neko manje istraživanje mm -hmm. zaštitno, E, ali u stvari u zaštitnim istraživanjima ne, pa ne, u stvari ne, sve je okay. <laughs> ali ovaj dio za zaštitne istraživanja, ona recimo su baš precizno definisana, traju uh, 20 dana, mjesec dana, toliko arheolozi imaju da ispitaju jer će to da se ukloni jer se recimo radi zgrada. E, baš kad su ta zaštitna istraživanja, te sonde nisu pravilne, improvizujete sa rovovima istraživanja. Vrlo često vi, ne znam, onako posebno ako je taj prvi neki sloj pa puštite radnike malo jače mm -hmm. da vrlo često se probije cijev za vodu, ne daj Bože struju, bar znamo gdje ovaj, nije se dešavalo, da, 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 da eto, bar ovo dok sam ja bio, ne daj Bože da neko ima mm -hmm. neku, neku povredu takve vrste, ali dešavale su se i povrede, mm -hmm. znate, ne, ne, ne možete da mislite, posebno ako, kažem, ako ste sami ili dvojica, a ako imate, ne znam, dešavalo i 20 radnika, da imate plus deset studenta, sjećam se jednog istraživanja na Prevlaci Mihojskoj, ovaj, mislim da, se, da je tu ukupno se izmjeno četrdeset studenta, pa ko će to da, da isprati, znate, pa se ovaj, radnik slučajno malo jače, pa probije lobanju, mm. ovaj, i onda vi to nekako morate poslije da, da, se... da opravdate, znate, da, da se, da. zašto niste bili tu da mu kažete polako, a vi ste trčali na drugu stranu jer je neko našao, ne znam, prilog, možda je neko zlato pa onda morate ad hoc da djelujete. Tako da odgovor je sve improvizacije. Znači, pretpostavljam da onda ima i mnoštvo anegdota. Možeš li neku? Onako pa ima, da... ali recimo meni jedna ovako, to je bilo istraživanje sa uh, Univerzitetom K. Foskare baš u starom gradu i istraživali smo uh, Kneževu palatu, da. objeka 136 uh, i ovako na kraj dana rukodljelica istraživanja s naše strane, sa italijanske strane bio je profesor o, sad već u penziji, mislim da je emeritus Dželiki i o, onako sjednemo te, na kraj dana da razminimo iskustva koje je što iskopao i on pitao kao što ste iskopali I, kao o, keramiku, staklo uglavnom su o, mi, naravno oni su došli i zanimala ih je serenisima vrijeme Venecije <sluzio> ali da biste došli slojevima do venecije morali biste i, tu, i turski sloj da uklonite da, da. i ovaj, naravno da su i to obrađivali potpuno ovako, stručno isto kao venecijanski materijal međutim ovaj kolege i ja smo ovaj, nismo čak ni bili sigurni što je ali ovaj, evo kao profesor iskopali smo nešto da vidimo pa kao dajte da vidim dajte. pa evo kao da vidimo mi par dana možemo li neka analog... Pa kao, ja ću da vam kažem a nama je već jedan stariji kolega ovaj, natuknuo što bi to moglo da bude mm -hmm. i kao ajde daj mu. I on uzima u ruke, gleda. A to je u stvari bio, mi to zovemo koprolit, to je okamenjeni ljudski izmet i to je ovaj, i podatak. Da. Vi znate da je tu opet znači, neki proces postoje. Da, svakak, život. Imat ono život. Da, da. I ono kao, <laughs> kao i bacio, kao pa dobro niste baš morali da mi date da držim. Iako je naravno to ovaj, staro... iz srednjeg vijeka, staro 500 godina, nema <laughs> <laughs> tu nikakvih, da kažem, o, okamenjeno je. Ali je taj moment, njegov kako je bacio to iz ruka, <laughs> da, o, kao što, što mi dajete? Ja o... e mislim da je zažalio što je insistirao. <laughs> da, pa zbog toga, zbog, kao dajte, dajte, a mi nećemo jer kažem vam ovaj stariji kolega, neće nam je natuknuo što bi to moglo biti, a zbilja. Jesmo ja o tome čitali, ali ja to nikad nisam vidio do tada. I eto, na kraju eto, imamo ga u, u, u starom baru. Da, ali pa da bi pamet da ovaj, kao da nema ono velikih i, i malih otkrića ili ne znam, u principu sve što, što se uh, iskopa ili sve što se otkrije sve nosi neku informaciju, pa, sve je drugoceno. Baš ste sad u stvari nadovezali dobro mm. na, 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 na ovu priču taj, recimo, podatak iz Koprolita koji mi možemo da dobijemo ne samo o starosti, nego uopšte o, o životu, o procesu. Opet, ja, ja se uvijek vraćam na taj proces, jer je to u stvari jedino bitno. Mm -hmm. Vi kad gledate Stari grad, bar vi vidite jedan proces koji, e, kontinuiteta života koji traje, ne znam, 5000 godina, nalaza iz bronzanog doba, ne znam, drugi, treći milenijum do, do dana današnje, čak i poslije rata 1878 porodice koje su živjele. Pa nakon zemljotresa su bili ljudi koji su živjeli, da li su to bili ateljeji ili nešto tako, ali opet grad je bio živ. Sada eto, kroz nas tamo koji radimo, mm -hmm. tako da grad generalno nikad nije prestao da živi, ali apsolutno e, da li našli koprolit, da li našli komad keramike mm -hmm. e, koji je, ili neki predmet koji je importovan, može da bude, dakle, keramika obična, može da bude i tekako bitnija arheološki nego, eto, na, nas zovu još jedna od tih kopači zlata, jel? Ti? Da, da, da. Mnogo bitnije nego zlato, da mm -hmm. nađete. Jedan običan komad keramike koji i, i još jedna je koliko to vrijedi, koliko to može da, da se proda. Da. Ne, ne. Toga nema. Ja ne znam to da odgovorim ljudima. Pitaju me, zovu me, evo, našli smo, ne znam, ovo, našli smo ono, ja to ne znam da kažem jer je to potpuno sad jedna druga priča, a apsolutno za arheologiju, za nauku veći značaj može da ima običan taj komad keramike ili recimo neki bronzani prsten koji ima neki urez koji je recimo stigao, ne znam, od nekle ovdje, ako import, nego to neko zlato. Zlato može naravno da znači opet statusni simbol ili mm -hmm. eto neko je možda krio neđe ili možda i prsten od zlata, ali apsolutno svaki podatak je i te bitan i zato zato mi u arheologiji imamo taj moment bilježenja stvari to je onaj možda kažem dosadni dio zato mi imamo ovaj crtača uvijek na terenu mi sve što nađemo ovaj definišemo po slojevima svaki sloj se crta svaki mm -hmm. sloj se kotira dakle određuju se ta visinska razlika jer arheologija nažalost je primarno destrukcija mm -hmm. vi imate određenu sondu jelte tu taj kvadrat neki koji obilježite Ispuštate se dolje Vi to nepovratno iskopavate Vi to nepovratno u stvari uništavate e Zato je bitno da sve bilježite. Možda i ono što vam se čini Da je na prvu loptu onako nebitno. nebitno Možda će se to pokazati U nekoj kasnije analizi Da je takako bitno Znate taj sloj šuta Kao neko će ga ukloniti Ako je debel 20 cm ovaj Uklonit će ga A možda ga neće evidentirati Jako je bitno da ga da evidentira Jer ja, taj svaki sloj igodatak. destrukcije šuta mm -hmm. Može da znači Ovaj prepravku uh, kuće, znate, došao je otac je umro, sin nije htio da ide niđe van grada, recimo ako se radi o stanom, Maru je u redu, on je slomio jedan zid i taj, šu, kao što danas isto, isto radite, mm -hmm. znate, napravite dio kuće, podignete i to je to. Tako da ti podaci koje mi dobijamo uh, i u slojevima mm -hmm. i u materijalu su, su, su najbitniji da mi u stvari dobijemo ja, cijel jasno. kontekst. Mm -hmm. I, no, to. Mm -hmm. A recimo, ovaj palo mi je na pamet jedna fiktivna situacija, mm -hmm. mada u principu vrlo realna. Ove, recimo da sad u narednim danima dolaze um, da stižu dvije grupe u, u Bari. Sad jednu grupu neka čine turisti, strani mm -hmm. turisti, a drugu također stranci, ali recimo predstavnici stručne javnosti, arheolozi, storičari, antropolozi. Zanima me na koje lokalitete bi odveo turiste, a koje bi to bila mjesta rezervisana za usnovračeno tvoje kolege? Da li bi to bile negdje isti lokaliteti ili ne? I da li postoje mjesta koja su onako univerzalna, nezaobilazna znam. Prosto, kako bi te ture tvoje izgledale? Pa, recimo da ovaj, i prije nego što sam postao kustos, radio sam kao vodič, a i kad nisam bio zvanično vodič s tim nekim mojim prijateljima, ne znam, kolegama sa fakulteta, kad god su dolazili, ja sam, eto, vodio ih. Znači, i, i, i taj neki stručni dio, a vrlo često, i, i hoću da kažem, dešavale su se mm -hmm. te situacije, ali ja nekako to ovaj napravim da budu isti lokaliteti. Mm -hmm čak i priča mi je vrlo, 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 vrlo slična e, tek kad bi neko od kolega možda eto za neki detalj naravno ako znam nisam sve znajući <laughs> ovaj, ali ako znam onda možemo se zadržimo i pričamo ali generalno idemo, idemo na ista mjesta zadržimo se na istim mjestima ali što se tiče recimo bara to bi s... morao bi čovjek da ih povedem i van starog grada da bi oni ih shvatili ustvari gdje su došli Koje gdje su to došli lokaliteti? pa reč, ako, se, ako se radi ne znam o urbanom jezgru grada o, ovaj vi prvo morate da i pojedete do mora vidite za, zašto je uopće nastao grad kad god je nastao o tome možemo mm -hmm, da raspravljamo ja. ali da vidite ustvari da, da shvatite gdje ste došli najbolje bi bilo neki ovaj, sad i možda helikopter da ga mm -hmm. povedete, da, da, da se shvati ta geografija zašto je tu grad nastao ovaj ali bi se pošli bismo sigurno na, na topolicu vidjeli u trihohalnu crkvu palovizantiski objekat e, nema ih mnogo na cijelom balkanu crkva je izuzetno značajna i onda kažem vjerojatno bih rekao nekih par generalnih mjesta i turistima i kolegama mm -hmm vrlo često se dešavalo da recimo i, neki kolega ili čak turista ako iz nekog mjesta i kaže e, pa ima ista crkva kod nas. Mm -hmm. I onda možemo, i ja kažem da li je slična, da li nije, da li su te konhe one apside previše otvorene, da li su polukružne. Onda priča može da se razvija, ali generalno opšta mjesta su mm -hmm. uvijek opšte i ja i tako plasiram. Ali bi sigurno recimo onda otišao na Volovicu jer mi tamo imamo ovaj eh, podatke o kontinuitetu života od gvozdenog doba. Znači, to je još dvije hiljade godina za, za nama. Imamo ostatke keramike, imamo tumule poveovih i, i na, i na ovaj, velju mogilu u, u Šušanju. Jer, osim što je mjesto bitno za Šušanjane i danas, ono je jako lijep vidikovac. I onda vi vidite sutomore eh, s jedne i bar s druge strane. Pa bi vjerojatno nastavili otišli krug ovaj, oko, oko, jezera sa druge strane, kroz Ostroz, da bar sa puta vidimo, vidimo manastire, nisam siguran, ovaj, sad su tamo crkve, o, o, organizovali su se određena, jel te, da su muški i ženski manastiri, da, život je. i život mm -hmm. je na ostrovu i vi ne možete, ako se ne najavite, mm -hmm. eto, tek tako mm -hmm. da pođete bez dne nekako pa da, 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 da i onda bi ne znam zatvorio bi se krug došli biste ovaj kroz kroz dobro prolazite kroz Vladimir tamo je sva što je već opštinu ali svakako je ovaj te granice koje mi danas zovemo granicama one ne postoje ovaj, i došli biste naravno do starog bara ali prije nego što bih ih uveo u stari bar sigurno ako bi imali vremena pošli bismo malo iza da vidimo u stvari zašto je grad napravljen na ono, litici Uh, ja to volim da kažem kao iz gospodara prstenova scene su, su iza pa, grada je, sa, sa ona tri četiri kanjona iza ovaj, voda pijaća gore u selu Turčini dan danas evo barani idu gore kao fenomenalno izletište e onda vi vidite zašto je u stvari grad tu nastao uh, zbog pijaće vode da je dolje možda ipak nije bilo toliko ili eto to se negdje provlači ovaj, kroz, kod nekih autora da je bilo i močvarno ali eto voda je bila gore i onda kad uđete u stari grad vama se otvara potpuno jedan novi svijet ovaj. E, puno je još mjesta naravno u općini bar ali ne znam koliko bi koliko bi ovaj, eto, bili, u mogućnosti da ih vidimo, znate, mm -hmm. jer to su nekad, recimo, bunari u privatnim imanjima, iz koje je vađena možda najljepša keramika gvozdenog doba, kao, ne znam, u kapljevi u polju, ovaj, ali kažem, kad uđete u stari grad, eto, imat ćemo brzo, ako Bog, da je, i, taj muzej tu postavku, mm -hmm. ovaj, koja će se naslanjati na, na postavku u Zavičajnom muzeju, i protrčali bismo sigurno tu, tu kroz taj muzej ovaj, kako bi ljudi shvatili, u stvari, baš ovaj kontinuitet da. Uh, života. I onda bismo napravili tu neku turu po toj, po toj ustaljenoj, ustaljenoj šetnoj stazi kroz stari grad gdje bi... Ovaj, to, to uvijek, uh, ja uvijek pitam koliko želite da traje to u gradu. Može i pola sata da traje, ali realno nekih par sati da vi sve to prođete i da shvatite ako protrčite kroz pola sata, grad je četiri hektara, znate, i onda ako, ako i na brzinu to prođete, možda će vam ostati nekih par repernih mjesta, ali onda nemate vremena za neke zanimljivosti, možda legende, ovaj, ne znam, naslojavanje, jer svaka crkva ima svoju, recimo, priču, postaje poslije džamija, pa taj neki prelaz... Da, od perioda, tako od, vladara, je, da. od perioda, vladara. perioda sukcesivne gradnje, arheoloških istraživanja, jer N negdje sam i, i ja sam učestvovao mm. na nekim istraživanjima i mogu da ispričam isto taj dio, ali kažem to onda može da traje da, ono, onda nekoliko... definitivno treba ovaj, uživo. Treba, pa <laughs> apsolutno, apsolutno ja, mislim počemo sigurno da. i ovako <laughs> nevezano ne i od, mm. od, od, od podcasta i od snimanja, ali mm. gore je gore ovaj kažem, otvaraju se novi svjetovi i sve ovo što smo pričali do sad, do mm -hmm. konkretnog je apsolutno gore dobija neki do, dobija neki smisao gdje ljudi su mogli da nas vide ne znam kako džedžim u tim sondama dolje i prljavi i nikakvi i glibavi a gdje vi onda vadite neki predmet i gdje se isti ti ljudi oduševljavaju i onda vas pitaju šta, aha što to i onda ne znam vadite recimo tanjir sa ne znam ukrasom lava ili nešto i onda m turisti, m stručna javnost m e, mi se oduševljavamo da. i onda kad prođe to uduševljenje imate onu neku obavezu jelte kroz te kartone to da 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 ubacite i onda polako shvatate u stvari kako koliko je stari grad da, pa s... u stvari bio značajan a i značajan da. za nas sad da htjela da, da da ovaj da pomenem ja mislim da većina naših sugrađana i ljudi Crne Gore a i turista nakon posjeta, nakon informacija negdje znaju da e, zaista ljudi na ovim prostorima nisu bili, ono nije mi posmatrači nekih dešavanja, već da su zaista aktivno učestvovali u kreiranju istoriji. Da stari bar nije samo, ne znam, neko kameno utvrđenje na nepristupačnoj litici, nego bukvalno da je bio žila kucavica okay. i ovog predjela, a i šire. I da je zaista od neprocjenjivog značaja. Apsolutno, apsolutno. Vi sad imate, koji god aspekt, ne znam, razvoja ljudskog društva da uzmete, vi možete ga pratite u starom narodu. Ako je to recimo, ne, ne mora to biti ovaj usk, uskostručni dio, ne znam, materijal, datovanje, keramika, obrada, nego privreda recimo, vi imate podatak, ne znam, da je u početku 16. vijeka u baru proizvođeno 370.000 litara maslinovog ulja, da se ono izuzlo pravljeno i vino, znači ima, imali ste Grad je kovao svoj novac, nismo još našli, našli radionicu, ali eto, ovaj, tražimo je. Mm -hmm. Grad je vjerojatno pravi tu lokalnu proizvodnju keramike, sigurno. Imao je plemičkih porodica, preko 70, gdje je svaka imala svoj grb, mm -hmm. znači, dobar dio njih, Aj dobar dio, bar desetak, u stvari je do sad identifikovano, to su grbovi koji ne znam, možete da, da se podičite, da odete u Metropolitan muzejum i da kažete evo ovo je iz starog bara, i srednjeg vijeka i sigurno vam se neće niko, ne, neće vam se pomjeriti, tako da od uh, na, na absolutno. specifičnu mrežu i ulica i prostor na ono, je na fascinantan način bukvalno je apsolutno sve, sve. posebno je to u vrijeme uh, turaka došlo do izražaja gdje je ne znam od jednog objekta pravljena tri za stanovanje onako postali su objekti uži manje ali planimetrija takozvana ulice pod pravim uglom kanalizacija ispod, mm. ispod ulica to je, mi govorimo o gradu, baš o gradu, ne ni utvrđenju o nekom manjem, to je četiri hektara u uh, urbanog gradskog jezgra. Naravno, uh, bilo je momenata ratova kriza, pa su bogati ljudi možda kupovali manja van i okolo sa sve maslinjacima, ali unutra imali ste, ne znam, notarijat, opštinu, sud, banku, sve ono što da. grad danas ima je bilo i unutra. Samo je bitno to da, da razumijemo da, je to, da su to isto bili ljudi, da je to bio grad koji je imao sve. Nije to sad nekakva, ne znam, ja pričam o keramici, moramo da zamislimo porodicu koja ruča. Pa im se kao što se danas nama slomi, ne znam, tanjir, čaše, tako se i njima lomilo i mi to nalazimo, da li, mi to zovemo otpadne jame, mm -hmm. nekad u kanalizaciji to mm -hmm. isto Dobar dio u tim sondama prilikom istraživanja, ali to je poenta, znači, to nije ništa, nikakav bauk, znači, mm -hmm. gore su živjeli ljudi. Ima priča, jel te, da je, da je ovaj podatak, otprilike nekih hiljada ljudi da je živjelo mm -hmm. u gradu, a u vrijeme rata kad se izbjegao narod unutra, cijelih hiljada ljudi da je bilo unutra. E, onda, naravno, kuge, bolesti, voda. Iako je bar imao dobro, riješen, o, o, dobro riješeno vodosnadbjevanje, da li preko akvadukta, preko gradskih cistirna, bogatiji su imali privatne crkve, imala mm -hmm. svoju privatnu cistirnu. Ali kažem, to je, imale su bukvalno sve što jedan grad treba da ima. Do, ima. Mi imamo sad, to je ono svo, sa početka priče što, mm -hmm. što smo pričali o, o ovaj arhivima, pa sad izlaze podaci iz ugovora, ne znam, žale se, recimo, na, na, na smradu vjeti. Mm -hmm. Postoje trgovački ugovori, ko kupuje što, zašto. Mm -hmm. uh, znači, toliko podataka kao da čitate, ne znam, da ste pošli kod nekog notara, da nasi izvukli njegove sve, ugovore. Da. Potpuno isto, naravno, drugi su aršini drugo je sve, ali... To je to, univerzalni da, ljudski problemi. A ovaj, ti si, ono, svakodnevno si u, u starom, ovaj, uh, gradu. Uh, mali neki, neki dio grada koji onako posebno uh, posebno voliš prosto I Sad kad bi rekao znate ono da je kao volim svak da, dio grada, da, to da bilo, ali ova, ima gore zbilja ta lonđa ono gdje je katedrala svetog đorđa poslije poslijeci citadele, jel najviša tačka nekako zbilja odvaja i ja sam vrlo često bivao u gradu uvijek je to popu, naravno ujutro Uh, zalazak sunca, iskopavanja mm -hmm. do kasno, ne znam, i ostajali Ali prije neko jutro nešto je bilo oko jarbola i Zastavi mm -hmm. i prije osam, ovaj, onako još bilo je hladno, bilo je, čini mi se, decembar, ovaj, uh, vidio sam tamo iza Rumije, sunce se nešto mm -hmm. mučilo, a ovamo uh, s, vidite, ono, ne znam, vidite menke, bual, muko, vidite sve ono iza i vidite graju nekakvu da, tamo. I u tom momentu je sunce prešlo. Znači već je bilo neđe možda oko osam ili koliko li. Ovaj, i, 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 pali su prvi zraci na lonđu i nekako se sve umirilo. A do tada, ne znam, možete reći da sam luda, ali takva se nekakva buka, huka čula kroz te kanjone iza, da, da je onako, nije mi ni prijatno bilo, ali u stvari to je i, i tekako, evo, ne umijem mm -hmm. ni da opišem koliko je u stvari to, to lijepo bilo, do momenta kad je sunce izašlo, mm -hmm. je sunce, onda naravno druga priča, druga isto lijepo, ali hoću da kažem da se tamo vode, ovaj, priroda vodi nevjerovatne ovaj, da, razgovore da, da. i, i te, te, ta rijeka dolje, vruća, jeste, jeste granica, ali bilo kiša sum, pa ja, ja sam bio jednom sjećam se kad je bila ogromna kiša pa smo se spustili na kajnak pa, pa smo prešli most i sa druge strane to je, to je takva buka i huka bila da, da ste se vi jednostavno uplašili jedva čekali da odete a kad se popnete na lonđu i po toj kiši vi gledate kako ta voda ide i nemate uopšte taj osjećaj mm a onda vidite tu snagu prirode i u stvari zašto je stari bar osim ovog arheološkog dijela, pa njime, njime treba da se bave i bave se pejzažni arhitekti, mm -hmm. znači to je ovako jedan pejzaž, neponovljiv. Mm -hmm. Ja se sjećam elaborata jednog revalorizacije 2013. Ovaj, I sad postoje tamo neki kriterijumi i jedan od tih je kao pejzažna vrijednost i u stvari svi smo, koji smo bili uključeni, u stvari najviše se raspisali tu. Jer baš ovo kad vidite gore i sve ti kanjoni, vruća rijeka, ne znam, svi ti mostovi istorijski, akvadukt, donji akvadukt, radionica sukna, mlin za masline, mlinovi za masline, onako vidite svu snagu i ljepotu da. toga mjesta. Da, ovaj, ja nekako iz iskustva znam da vrijeme drugačije prolazi ba, u Starom Baru, definitivno. Baš, baš. Ja volim onaj, onaj južni dio grada, Aha. zeleniji mi je, ušuškaniji mi je nekako. Evo tako sad će da... proljeće, sad će to da da Mi Barani se nekako malo zanesemo kad pričamo o Starom gradu jer mislim da svi imamo neke svoje uspomene i impresije i nešto nešto nekako jedinstveno što se budi i pri pogledu na grad i uh, kad se uspinje ka, kaldrbom, jednostavno nekako, je, nekako jedinstveno. I mislim da bi mogli još dosta da pričamo i svakako ćemo dosta ovaj, govoriti o starom baru i o nekim drugim ovaj, lokalitetima, ali eto sve te priče ostavljamo za neki ovaj naredni put. Ne ne, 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 mnogo bi Morano bilo. A i dosta sam... informacija pa da se, pa dobro, da se, da se, se procesuira. Zato kažem Treba doći vidjeti osjetiti ovo čemu sam pričao na lunđi i dolje. To ne može da ne, ni, slikanju, ništa, da se, ni da se prepriča, ni na slika, ni se, ni opiše. Posjeti. Dođite da ne. vidite. Deo, hvala ti puno, pa hvala idemo ja u uzirao, stari grad. Biće još prilike. Super. Da. Hvala. super.